Dame i gospodo, 17 zastupnika Hrvatskog sabora predalo je danas zahtjev za interpelaciju o radu Vlade u svezi provedbe popisa stanovništva. Kao što je poznato, popis stanovništva je za svaku državu važno, što više krucijalno pitanje. Vjerodostojnost popisa stanovništva mora biti neupitna i stručna. Ona se mora temeljiti na nedvojbenim, međunarodno prihvaćenim znanstvenim standardima. Rezultati popisa stanovništva su temelj na kojem se rade sve analize i studije u državi, sva razvojna planiranja kao i poslovni planovi, primjerice, svjetskih tvrtki i svjetskih investitora. Iz tog razloga bilo kakva sumnja vjerodostojnost tog postupka mora biti otklonjena. Iako državna tijela planiraju početak popisa stanovništva već na jesen, odnosno već sada u rujnu, mi zahtijevamo odgodu za minimalno godinu dana jer je priprema cijelog postupka prema mišljenju eminentnih demografskih stručnjaka upitne vjerodostojnosti. U zahtjevu smo naveli argumente koji jednostavno ne mogu biti prešućeni, ali i koji dokazuju da Plenkovićeva vlada netransparentnim pristupom ovom postupku očigledno ima sumnjive političke ciljeve. Isto tako smo primijetili da pri popisu stanovništva namjeravaju primijeniti neznanstvene metode, a što je za Hrvatsku potpuno neprihvatljivo. Vlada je pripremu popisa stanovništva provela protivno europskim pravilima, te uopće nije koristila resurse koji su državi na raspolaganju, kao što su registri MUP-a i drugi državni registri. Dokaz netransparentnosti i protuzakonitosti ove pripreme imamo pak u izjavama vodećih ljudi današnje vladajuće koalicije. Tako Milorad Pupovac 28. veljače 2020. godine iznosi nevjerojatni, protuustavni i protudemokratski zahtjev da popisivači srpske manjine budu isključivo Srbi. To ne samo da je uvreda državi i svim državnim tijelima, nego je uvreda i pripadnicima te manjine, kao da oni nisu dostojni dati izjavu popisivaču koji je Mađar, Hrvat ili Nijemac. To je naravno potpuno protuustavno, ali govori i o malim manipulativnim namjerama Pupovca i Plenkovića. Napominjem da je hrvatskim ustavom te utemeljenim vrijednostima Europske unije kojima Hrvatska pripada jednakost građana pred zakonom zajamčena, te je zabranjen svaki oblik diskriminacije. U potpunosti je diskriminatorno da hrvatski državljanin koji je popisivač ne može raditi svoj posao zato što nema pripadnost određenoj manjini. Branko Bačić pak svojom je izjavom u potpunosti narušio kredibilitet Državnog zavoda za statistiku, izjavljujući 28. veljače 2020. godine kako će Državni zavod za statistiku u potpunosti udovoljiti Pupovčevu zahtjevu, te će u lokalnim sredinama gdje Srbi imaju većinu popisivači biti pripadnici te manjine. Ključno pitanje koje se ovdje postavlja: kako je moguće da saborski zastupnik određuje provedbeni akt koji treba donijeti Državni zavod za statistiku? Državni zavod za statistiku može i smije slijediti isključivo zakonski propisane procedure i međunarodne standarde, a Bačićeva izjava govori kako će Državni zavod za statistiku provoditi dogovor Bačića, Plenkovića i Pupovca, čime je u potpunosti narušen kredibilitet Državnog zavoda za statistiku, a što posljedično znači narušavanje vjerodostojnosti budućeg rezultata kojega će taj zavod sačiniti. Potvrda političkog, protuznanstvenog utjecaja na Državni zavod za statistiku govori činjenica da je u kriterijima za popis stanovništva ugrađena mogućnost da će se na temelju izjave treće osobe o namjeri stalnog življenja u nekoj sredini ta osoba koja tu izjavu nije dala ubrajati u stalno stanovništvo. Uostalom, 2021. godine ne traže se informacije o internetu u kućanstvu ili dostupnosti ostalim modernim tehnologijama, ali se traži broj stoke. Popis je organiziran tako da se otvara ogromno područje za manipulaciju. Ovakvi standardi ne postoje nigdje u Europi, te u potpunosti kompromitiraju buduće rezultate popisa stanovništva. Hrvatska vlada nema pravo zbog svojih uskih interesa kompromitirati tako važan proces kao što je popis stanovništva, jer će to značiti izravni udar na hrvatsko gospodarstvo i na standard hrvatskih građana. S obzirom na iznesene činjenice i sumnje, ne postoji ni jedan razlog da se našem zahtjevu ne udovolji, te da se popis stanovništva provede u skladu s međunarodno priznatim i znanstvenim standardima.